Ja ne znam. Ja sam preplanirao. Nisam bio na bat. Zdrav bio. Most, pozdravio vas sve iz poglavito koji živite na ovome području, našem cetinskom kraju, na našem području koje smo čuvali od puno većih neprijatelja i sačuvali, ali ove štetočine što nam rade, koje rade kulturocid na ovome području, koji žele most, kulturni spomenik iz 15. stoljeća, Ministarstvo kulture, želi nam srušiti i napraviti novi. Uvijek da im nećemo dozvoliti da nastave rušiti ovaj most. Svi stručnjaci u Republici Hrvatskoj su protiv rušenja ovoga spomenika koji je se uklopio u ovaj zavičaj kao turistička atrakcija. Uništavaju našu povijest, našu tradiciju. Bez obzira što se to radi o načelniku koji ovdje upravlja i koji radi velike štete SDSS-ovcu, naravno, i stranke Milorada Pupovca, ali uz veliku pomoć čovjeka koji je sagradio vilu bivšega načelnika Gutića,